Želimo dobrodošlicu. Pozdravljamo evo posebno našeg načelnika, gospodina Siniša Pavlovića, naše cijenjene djelatnike iz osnovne škole, sve vas, ljubitelje likovne umjetnosti, dragi prijatelje i naše i vaše goste. Ovogodišnja izložba predstavit će nam se sa 29 likovnih djela. Izložba nosi naslov Sjećanja i snove. Predgovor će nam pročitati evo naša učenica 7. razreda Gabriela Čine. Izvoli. U 11. božićnoj i zimskoj izložbi Kloštanske palete na temu Božića, zime i Podravine svjedoci smo još jedne uspješne stvaralačke energije svakog pojedinog člana udruge. Razigrane boje, nepredvidljivi motivi i dobrota namjere ogledana u likovnom dijelu vode nas kroz iščekivanja Isusova rođendana. Bjelina zimskih pejzaža, dopunjena motivima iz Isusovog života, odraz su sjećanja ovih likovnih stvaratelja koji sanjare možda o prošlim vremenima, o toplini obiteljskog doma u kojem se slavi susret neba i zemlje, Boga i čovjeka. Sposobnost zamišljanja živih slika naših likovnih umjetnika preko njihove stvaralačke umjetničko-likovne energije obvezuje nas da se usredotočimo na njihova likovna djela, da damo moć njihovim stvarnostima. Poštujmo odabir umjetnikovoga trenutka, njegovog sjećanja ili pak sna, pretočenog u akvarel, ulje na platnu, suhi pastel ili pak fotografiju. Zadržimo tu predodžbu u središtu našega uma, toliko blisku i jasnu da vidimo samo nju. Učinimo ju stvarnom i postaće stvarna. Radujmo se blistavoj povezanosti s likovnim dijelima naših likovnih stvaratelja. Poštujmo i dijelimo ljubav. Sada
sad će nam se školski zbor, osim škole Kloštar Podravski, predstaviti sa još jednom pjesmom, drugom po redu večeras. Pjesma se zove Mali Dunja. Našoj udruzi koja predano radi svih ovih godina, koliko sam primijetio, ovo je 11. božićna izložba, to je nešto prekrasno za
sve nas i iskoristio bih priliku da se ovim putem zahvalim jednom od člana i bivšem predsjedniku Mati Zemanu na prekrasnim slikama za kalendar za 2015. godinu. Neću duljiti ovim govorima, svima vama želim vesel i blagoslovljen Božić, isto tako veselu i sretnu 2015. godinu. Otvaram ovu izložbu. Sada će nas zbor počastiti sa još jednom pjesmom koja se zove Sretan Božić želimo mi. Nakon toga vas pozvamo sve zajedno da proslavimo uz naš tamo božićni stol i pozvamo vas naravno da razgledate naše ikone. I don't want a lot of Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. Želimo vam također i veselu i sretnu novu 2015. godinu. Hvala.